Poštovani gledatelji, dobrodošli u Indeks. U današnjem ćemo se izdanju podsjetiti najboljih trenutaka prošlogodišnje sezone. Prisjetit ćemo se Erasmus iskustva pulskih studentica i svjetskog međusveučilišnog prvenstva koje je u Puli okupilo studente iz svih dijelova svijeta. Ostanite s nama. Sve se više studenata odlučuje na studijski boravak u inozemstvu. Prednosti su brojne, poput upoznavanja novih zemalja, kultura i akademskih praksi, ali i neizostavnog sklapanja novih prijateljstava. Erasmus iskustvo teško je dočarati, no pred našom su se kamerom najljepših trenutaka prisjetile dvije studentice Pulskog sveučilišta koje su 5 mjeseci provele u Njemačkoj i Španjolskoj. Ena i Renata danas su studentice završnih godina Fakulteta ekonomije i turizma te Fakulteta za odgojne i obrazovne znanosti, a povezuje ih to što su drugi semestar prošle akademske godine provele na sveučilištu u njemačkom Regensburgu, odnosno u španjolskoj Almeriji. Evo Ena, možemo s tobom započeti. Možeš nam reći kako si se zapravo odlučila za Erasmus? Po principu ja sam od uvijek znala da ću ići na neki program mobilnosti. Prije nego li sam upisala fakultet, pričala sam sa nekim kolegama što sve nudi fakultet i koje programe ima. Pošto sam već sudjelovala u nekakvim programima razmjene, te volim putovat. Eto, tako sam se odlučila za Erasmus, znači to je nekako spajanje studija i moje osobne zadovoljštine. Pa eto, to mi je bilo ono win-win kombinacija. Kako je izgledala sama prijava, je li to nešto komplicirano? Pa u principu prijave nisu komplicirane, znači na stranicama fakulteta se može pronaći natječaj te sva potrebna dokumentacija koja se treba prikupiti kako bi se prijavilo, ali ništa nije komplicirano, znači naš internacionalni ured, kolegice su jako pristupačne sa svim prijavama i sa svakim upitom koje imate vezano za prijave, tako da je to meni osobno nije bio nekakav veliki problem. Baš ti htjela ići u Njemačku, u Regensburg? Pa obzirom na gradove koje su se nudili, eto, Njemačka mi je bila nekakav logičan izbor, pošto već sam učila njemački nekakvih 5 godina, ali nikako da ga usavršim. I baš sam rekla da ću naučiti njemački, tako da sam izabrala i Njemačku. A jedan kolega je bio već godinu dana prije, tako da mi on savjetovao za taj grad, pošto je studentski grad i da će mi tamo biti vrhunski kako je na kraju bilo. Renata, ti si pak bila u Španjolskoj, možeš nam reći evo svoje iskustva što se tiče prijave i zašto baš Španjolska? Pa nisam imala velikih problema s prijavom, ono malo je problem ako ne odgovore na vrijeme na mail ili nešto, ali evo ja sam dobila pismo prihvaćanja za svoj rođendan, tako da zaboravila sam na sve prije toga. A Španjolska, pa ne znam, ja sam odrasla na španjolskim serijama i uvijek mi je ostao negdje u glavi, ono, htjela sam od uvijek usavršiti taj jezik, naučiti ga pričati tečno. I nismo imali, moj fakultet nema toliko ugovore, ne idu često studenti sa učiteljskog, pa sam imala samo nekoliko država i čim sam vidjela Španjolsku, rekla sam to je to, kojeg od grada je idem i stvarno sam izabrala. Stvarno sam dopala u odličan grad, studentski je puno Erasmusovaca, tako da. Radi se o Almeriji, možeš nam malo evo predstaviti kakav je to grad, koje si ti možda kulturološke neke razlike primijetila između evo Pule, Hrvatske i Španjolske? Pa nama su odmah na orijentacijskom danu rekli za uskoro ćete doživjeti kulturni šok i onda su nam objasnili pa ćete u depresiju jer ćete doći u market i nećete vidjeti poznate namirnice ili tako nešto. I ja sam pala u taj kulturni šok jer mi u početku bilo njihovo radno vrijeme je drugačije, njihova prehrana je drugačija, ne znam, prodavaonice globalno, ljudi su drugačiji, koliko god su oni dosta onako pozitivni i sve laganini, polako, opušteno, Španjolci ko Španjolci i dalje velika je razlika, tako da dosta pomaže onako držati se ipak malo i Balkanaca, da čuješ svoj jezik i svoje ljude, tako da evo. Koliko je bilo Balkanaca, ajmo reći, ili Hrvata s tobom? Hrvata nas je bilo 6-7 čini mi se, a Balkanaca bilo je još iz, nekoliko iz Crne Gore, iz Srbije, iz Bosne, tako da bilo nas je, našli smo se. Držali ste se zajedno? Ne cijelo vrijeme, ali ono, uvijek smo imali mi svoju balkansku ekipu za posebne prigode. O tome ćemo nešto poslije. Ena, kako je tebi izgledao evo, zapravo prvi taj dan kada si došla tamo, jesi li bila izgubljena? Prvi dan je bio naporan pošto smo uzeli bus i putovali smo jedno vrijeme do Regensburga.
I normalno da smo uzeli jedno dva kofera, svaka. Bila sam izgubljena, ali eto, imala sam sreću zato što mi je stvarno dom u kom sam bila bio dosta blizu fakulteta, tako da nisam imala neki ono preveliki put za preći sa ta dva kofera, ali sam prvi dan saznala da živim na 8. katu i da nemam lift. Tako da nahodala sam se u svakom slučaju, ali da sam bila izgubljena, ne. Bila sam dosta uzbuđena i ono, spremna na sve što mi se nađe pred putom. Znači, dobro organizirana taj jedan hospitalit, ajmo to tako nazvati. Da, mislim, Njemci ko Njemci, eto, ništa neočekivano od njih. Da, jako su dobro organizirani, sve su oni imali papirologiju riješeno, sve smo to brzo mi obavili sa njima. I eto, mislim, ništa manje za očekivati. Možemo i o samom fakultetu, kolegijima, kako je to prošlo što se tiče i razlike predmeta i koje si uopće kolegije slušala? Eto, naš fakultet nudi mogućnost da stvarno odaberete što vas interesira. Pošto ja nisam imala neke marketinške predmete pretjerano, a nisam znala dovoljno njemački da se uključim u njihove predmete, tako da sam više manje slušala predmete na engleskom i odabrala sam predmete, znači učenje njemačkog jezika, zato što je to, kao što sam navela i prije, htjela sam ga usavršiti, htjela sam ga napokon naučiti govoriti. Evo, jedan kolega je primjerice uzeo i kazalište i film, tako da evo, stvarno se nudi širok spektar mogućnosti, pogotovo na tom sveučilištu, jer je to stvarno ogroman je kampus, ogromne su prilike i stvarno izbor kolegija je nezamisliv. Jesi li na kraju naučila taj njemački, usavršila? Za osnovnu komunikaciju jesam naučila, gramatika je doduše naravno veoma teška i dan danas, eto, se trudim i dan danas ga pokušavam učiti da ga napokon usavršim, ali ono, ide polako. Renata, rekla si kako nema puno studenata s fakulteta za odgojne i obrazovne znanosti koji idu na Erasmus, kako je dakle izgledao evo tvoj fakultet ondje u Almeriji i što se tiče kolegija? Pa ja sam bila prije odlaska svjesna da ću morati izabrati kolegije na španjolskom jeziku jer jednostavno ne nude engleski. I u početku sam mislila da će to biti dosta velik problem, ali sam se dobro snašla jer su profesori bili dosta pristupačni, studenti su bili jako dobri prema meni, pomagali su mi oko svega, tako da evo, stvarno na kraju ipak nisam imala problema i pomoglo mi je dosta oko jezika, tako da... Kad si se vratila u Hrvatsku, što se tiče razlike predmeta, jesu li ostali neki repovi? Naravno da nisam mogla slušati, na primjer, metodiku hrvatskog jezika jer tamo ne postoji ni katedra za hrvatski niti išta. Pa evo, to i matematika, tamo nisam imala mogućnosti, evo, ta dva predmeta, a sve ostalo mi se podudaralo, tako da sam bez problema zapravo očistila godinu i redovno nastavila sa studijem. Odlično. Ali nećemo samo o studiranju, o učenju. Veoma bitan dio cijelog Erasmusa je zapravo druženje, umrežavanje s mladima. Pretpostavljam da ste i putovali okolo po Španjolskoj, što si sve posjetila? A ja mislim da sam posjetila kojih 20 gradova. Stvarno sam se trudila vidjeti čim više Španjolske. Bila sam, ne znam, i Madrid, i Barcelona, Granada, Malaga, sve što se dalo posjetiti, samo ono, koliko sam stigla vikendima tako dok nemam fakultet. Koji ti je favorit? Sevilla. Tri puta sam bila. Prekrasan je grad i čak sam razgovarala sa koordinatoricom i ona planiraju potpisati ugovor sa sveučilištem u Sevilli, tako da ja se nadam da ću uspjeti otići na Erasmus u Sevillu. Eto, nadam se i ja. Ena, tvoja iskustva, putovanja, prijateljstva? Pa prijateljstva je bilo puno. Evo, dan danas sam u kontaktu sa puno ljudi koje sam tamo i upoznala. To su nezamisliva prijateljstva, zato što, eto, kao što sam već bila rekla, znači, to su ljudi koje ja nikad u životu ne bi upoznala ako da se nisam usudila otići na Erasmus. A što se tiče putovanja, evo, Njemci su nama stvarno sa sveučilišta organizirali dosta putovanja vikendima, znači kroz cijelu Bavarsku, Njemačku. Znači, stvarno je bilo puno mogućnosti izleta. I eto, mi smo se isto okuražili otići na neke. Tako da, ne znam, bili smo po Bavarskoj, u Nizozemskoj, neki su bili u Austriju, neki su stvarno otišli ono, ne znam, Švicarsku, Alpe, tako da bilo je stvarno puno mogućnosti što se tiče samih putovanja. I kako je nakon tako 5 mjeseci, pa možemo reći ludog života, novih stvari, vratiti se ovdje u Pulu, na fakultet koji poznaješ? Pa iskreno,
dosadno. Dosadno zato što mislim, mi smo tamo imali organizirano svaki dan nešto, svaki dan su bila nekakva druženja i kad tu dođeš tu je ono malo primirenije, već znaš ljude, već znaš fakultet i sve to, a i tamo je stvarno kampus ogroman, tako da to je neusporediva razlika. Ali mi smo sa evo, kolegica Renata i ja smo se uključile u Erasmus program ovdje da pomognemo našim Erasmus studentima i da se eto družimo s njima pa da još ostanemo u tom Erasmus okruženju. Tako da mislim da će ovaj semestar isto biti jedan zanimljiv i da će biti pun druženja, puno ovih prijateljstava. Rekli ste da je ovdje na Pulskom sveučilištu oko 50-ak da. Stranih studenata, kako se oni snalaze ovdje, što kažu za Pulu? Pa trenutno su dosta pogubljeni i obzirom da dosta njih dolazi iz velikih gradova, rekli su da je da mi je u stvari osvježenje biti u Puli jer je tu dosta primjerenije i sviđa im se mentalitet koliko sam pričala sa njima, jer kaže vi ste dosta opušteni, mi bi ono, ne znam, kupovala sam s nekom curom kartu i mi smo ono, to sve lagano. I ona kaže, ma ne, u mojoj zemlji već bi vam skakali po glavi. Ja kažem, ne, samo se ti opusti, mi tu stvari radimo dosta laganije, tako nemojte se začuditi kad dođete negdje, ali eto, u upoznavanju su trenutno Pule. Renata, ja ću te još, evo kako se bližimo kraju razgovora, zamoliti za jedan možda poziv svim onima koji razmišljaju da li da se prijave, da li da se ne prijave, možda razmišljaju o nekim komplikacijama, o problemima. Kako da se fokusiraju zapravo na one pozitivne stvari i koje su to evo, najpozitivnije stvari što se tiče Erasmusa? Pa iskreno, sve ima svojih mana i vrlina naravno, ali Erasmus definitivno ima puno više pozitivnih strana, te negativne su jednostavno zanemarive. Preporučila bih svima, znači najveće prednosti su jednostavno upoznavanje jako puno različitih kultura na jednom mjestu zapravo, što mislim da ne postoji puno mjesta na kojima možeš jednostavno doživjeti takvo iskustvo, mogućnost probavanja druge kuhinje, učiti druge jezike i na kraju svega toga ostane jedno predivnih 5 mjeseci u sjećanju, toliko puno prijateljstava i mjesta koje još želite obići baš zbog tih ljudi koji vas tamo čekaju. Tako da evo, opet upoznajete druge obrazovne sustave, znači sama činjenica da sam studirala na jednom sveučilištu u Almeriji koje je toliko prekrasno i ogromno naspram ovoga ovdje, meni je stvarno to bilo apsolutni šok u pozitivnom smislu, tako da evo, svi koji se žele prijaviti, zaista preporučam. Ena, tvoja završna riječ? Za Erasmus. Pa ne znam, eto, kolegica jako lijepo sročila sve to skupa. Ne znam, ja bi se isto, mislim, ja se želim i dalje uključiti u nekakve Erasmus programe i dalje želim ići na Erasmus još jedan. Eto, upravo radi toga i stvarno bi preporučila svima da ono, skupe tu hrabrost. Znam da je teško otići iz nekakve komfort zone i znam da se teško baciti u nepoznat svijet i biti sam, ali mislim da radi iskustva, ljudi i svega što ćete tamo upoznat, nećete žaliti ni sekunde. Tako da vam stvarno preporučamo. Super, cure, hvala vam na razgovoru, nadam se da ćete i dalje uspješno i sretno, veselo putovati. Eto, a mi se vidimo ovdje po Puli. Too fast to prepare for this. Tripping in the world could be dangerous. Everybody circling as vultures. Negative, nepotist. Everybody waiting for the fall of man. Everybody praying for the end of times. Everybody hoping they could be the one. I was born to run, I was born for this. Whip, run me like a racehorse. Pull me like a ripcord. Break me down and build me up. I wanna be the slip. Word upon your lip. Kako je to izgledalo proteklih dana u Puli, ponosnom domaćinu 5. izdanja svjetskog međusveučilišnog prvenstva. Nakon Barcelone i Rima, organizatori su upravo naš grad odabrali za lokaciju na kojoj je od 13. do 17. studenog boravilo preko 2300 studenata sportaša sa preko 70 sveučilišta iz cijeloga svijeta. Ovaj se turnir održava čak 16. godinu za redom, s time da se preko 10 godina uzastopce održava u Milanu pod nazivom Euro Milano.
potom 5 godina u Rimu pod nazivom Euroroma, a nakon toga 2 godine u Barceloni. Sadašnji naziv koristi se od 2014. godine iz razloga što se tada po prvi puta nastupale sveučilišne ekipe sa svih kontinenata. Radi se o najvećem sveučilišnom sportskom natjecanju na svijetu poslije univerzijade i europskih sveučilišnih igara. Organizira jedna studentska udruga, znači koja kuplja velik broj sveučilišta i evo već ovo je 5. sezona da se ovo prvenstvo održava. Prije toga je bilo u Rimu, nakon toga u Barceloni 2 godine i evo sad je polako došlo kod nas u Pulu. A što se tiče Pule, kako je Pula dobila ovaj event, to je bila jedna interesantna priča jer nakon Rima i Barcelone oni potencijalni domaćini koji su bili pored Pule, bili su gradovi kao što su Pariz ili Dubaj i u tom trenutku, znači, bio sam gotovo uvjeren da će teško Pula proći, znači, pored tih poznatih, da tako nazovem, destinacija. Međutim, kad se zaokružila cijela priča, ipak evo studentsko natjecanje, znači ono što je njima potrebno su im kvalitetni smještani kapaciteti koji nisu preskupi. Dobra sportska infrastruktura i jedan grad koji je relativno siguran, znači gdje studenti mogu, ono što se kaže, ne za previše novaca, znači provesti svoja 3-4 dana. A i Pula zapravo tu imala sve, plus ona je velika prednost je bila Pule, što smo mi imali kao grad Pule odmah izrazio spremnost, znači da bude partner ovom turniru, što je velika prednost, jer znate ti veliki gradovi kao što su Pariz, Barcelona, njima ne znači možda puno 2500 ljudi, ali ja mislim za naš grad u 11. mjesecu to itekako puno znači. S time se složio i prvi čovjek Pule, iskazavši veliko zadovoljstvo gostoprimstvom ovakvog događaja. Ukoliko pogledamo, dakle, ovo 5. natjecanje po redu, dakle, svjetsko međuučilišno natjecanje koje dolazi u naš grad nakon Rima, nakon Barcelone, dakle, velikih gradova sa sigurno puno jačom sportskom infrastrukturom, to je definitivno jedna potvrda da smo se ove godine, ulažući u sportske objekte, činili ispravno. Evo, biti domaćinom ovako velike manifestacije, dakle, 22 države, preko 2200 studenata koji će se natjecati u našem gradu, siguran sam da će ponijeti lijepe uspomene i da će nam se vjerojatno nekom prilikom opet vratiti. Sve je započelo u četvrtak u Pulskoj areni, gdje je uz defile sportaša, gladijatorske igre i vatromet spektakularno otvoreno 5. svjetsko međusveučilišno prvenstvo. Nakon svečanog otvorenja, igre su mogle započeti. Studenti sportaši iz 22 zemlje Afrike, Azije i Europe okupirali su gotovo sve sportske kapacitete grada Pule. To je jedna velika stvar, zato što se održavaju natjecanja u 19 sportskih disciplina i apsolutno svi kapaciteti Pula sporta, a to je praktički 90% dvorana, nogometnih igrališta su gradskog bazena su popunjeni, tako da smo time kao Pula Sport ili kao grad Pula dokazali da je infrastruktura, sportska infrastruktura ovoga grada na zavidnom nivou i da može ugostiti preko 2000 sportaša u jednom trenutku. Naravno, postoji jedna stvar na koju ne možemo utjecati, a to je vrijeme i ovo jako jugo koje malo ometa i samo u ovim vanjskim sportovima, u futsalu i u nogometu. Međutim, mislim da će još danas i sutra, koliko traju natjecanja, da će sve proći u najboljem redu. Natjecanja su počela u srijedu, kakve su za sada iskustva, jesu li zadovoljni natjecatelji? Pa natjecatelji su zadovoljni, lijepo je vidjeti toliko natjecatelja iz Europe, iz Azije, iz Afrike, grad pun, obično u studenom mjesecu u gradu nema toliko ljudi, jučer je bio vatromet, bila je krcata arena i jedan događaj na visokom nivou. Nadam se da ovo nije, da će se i u sljedećim godinama ponavljati slični događaj i da ćemo još biti
da će nas taj put poslužiti vrijeme i da će još više sportaša doći, a impresije sportaša mladih sa sveučilišta su itekako pozitivni. Oni su mladi, studenti su i sad su u najljepšim godinama, tako da im je ovo osim sportskog jedan rekao bih izlet, a i šansa da upoznaju ljepote našeg grada i naše regije. Mi smo posjetili gradski stadion Aldo Drozina, gdje se održavao turnir u futsalu u muškoj i ženskoj kategoriji. How long do you play futsal? It's been 7 years. 7 years. Futsal igram 7 godina, od toga 3 za sveučilište. Ni u Libanonu nije uobičajeno da cure igraju nogomet, ali s godinama se to mijenja. Za mene je to jako normalno. Cijela se scena ipak razvija, oformljuju se nove ženske momčadi, ima više turnira. Što se tiče futsala, konkurencija na ovom turniru jako jaka. Momčadi su uigrane i snažne. Borimo se od prve utakmice i do sada smo sve pobijedili. Za sat vremena igramo polufinale. Nažalost, još nismo stigli upoznati i prošetati grad, ali večeras planiramo ići u grad kako bismo bolje upoznali ovu zemlju i ljude. Bili smo na ceremoniji otvorenja, bilo je fenomenalno, jako dobro organizirano i jako smo zadovoljni. I think that it will be very hard because trenutno smo u drugom kolu turnira i trebali bi pobijediti svaku utakmicu ako želimo osvojiti medalju. Konkurencija je jako jaka jer je organizacija odlična. Mislim da neće biti lako. Čini mi se da je najbolja ekipa iz Srbije. Grad za sada nisam uspio razgledati, ali sviđa mi se kombinacija mora i brežuljaka. Danas je dan za sport, ali nadam se da ćemo narednih dana otkriti i noćni život ovoga grada. I Pulsko je sveučilište ovdje imalo svoje predstavnike. 70-ak natjecatelja u 7 sportskih disciplina. Nogometu, futsalu, košarci, rukometu, odbojci, tenisu, stolnom tenisu, šahu i plivanju. Studenti su se u Puli natjecali u ukupno 13 sportskih disciplina, a najviše pažnje privlačio ragbi. Ovdje je neuobičajen sport, koji se igrao na pomoćnom nogometnom igralištu na Valkanama. Stigli smo i do velike završnice, svečane dodjele pehara i cheerleading natjecanja. Evo tek dijelića lude atmosfere. Zadovoljne smo svojom izvedbom jer nitko od nas nije cheerleaderica. Ovdje ima kickbokserica, gimnastičarki, plivačica i plesačica, ali ne i navijačica. Tako da smo jako zadovoljne kako je sve ispalo. Na faksu su nas pitali da li bismo se upustile u ovo i pristale smo. Nemamo velika očekivanja što se rezultata tiče. Ovdje smo se došle zabaviti i ponosne smo na svoj nastup. Što se tiče natjecanja, sve je super, organizacija je odlična. Dali smo sve od sebe i nadamo se da će biti dovoljno za prvo mjesto. Cijelo natjecanje bilo je vrhunsko, mjesto na kojem trebaš biti. Za partijanje još nismo imale vremena, htjele smo se dobro pripremiti za nastup, ali danas ćemo sigurno slaviti. Jako sam emotivna i ne znam što očekujem, nije ni bitno, sve je bilo super, natjecanje, grad, gostoprimstvo, baš sve. Veliki lajk! Like. Cheerleading natjecanje u Domu sportova zagrijalo je atmosferu za dodjelu medalja i pehara. Od predstavnika sveučilišta Jurija Dobrile na tronu su se našle rukometašice. Rukometaši su pak osvojili srebro, košarkaši broncu, jednako kao i nogometaši i ekipa futsala. Eto, čestitam na 3. mjestu, možeš nam reći kakva je bila konkurencija, koga ste pobijedili, koga izgubili? Pa, turnir je bio dosta jak, moram priznat.
pun, veliki odaziv, inače nije toliko na ovim ostalim turnirima, ne preko 30 ekipa. Dosta jak, mi smo bili malo tanki s kadrom i došli smo treći, zadovoljni smo. A vi ste inače osvajali puno nagrada. Jesmo, jesmo. Sigurno zadnjih 5 godina nismo izgubili nijednu utakmicu. Znači ovo je onako, nije neki rezultat. Kao smatra se neuspjehom, ali s obzirom na okolnosti dobro je bilo. Prvo smo igrali protiv Francuza, njih smo dobili 1-0. Poslije toga smo izgubili od Slovaka i onda smo pobijedili Alžir u skupini i onda smo četvrtfinale igrali protiv Francuza opet. Pobijedili smo na penale i onda smo izgubili u polufinalu protiv prvaka Čeha. Jeste se dugo spremali za ovaj turnir? Pa baš i ne. Sve je bilo nekako spontano. Ali zadovoljni ste? Zadovoljni smo, da. A zadovoljni su i organizatori prvenstva. Mislim da možemo biti prezadovoljni, samo ovaj ambijent, ja mislim da jako puno govori, da je ova mladost provela predivnih 3 dana ovdje u druženju, u sportskim nadmetanjima, u posjećivanju razno raznih mjesta u našem gradu. Neki su bili i dalje, Rovinj, Poreč i slično. Od svih delegacija imamo vrlo pozitivan feedback. I ono što je najbitnije, svi su zadovoljni s organizacijom i svi su rekli da će se vratiti kod nas u Pulu. Vrijeme jedino nije baš nešto bilo naklonjeno. A da budem iskren, kako je bilo prvotno negdje u ponedjeljak, mislili smo da mi nećemo sunca ni vidjeti. A onda nam se desila prva sreća u četvrtak, da je bilo super vrijeme, kada je bilo najviše natjecanja vani i imali smo otvaranje u areni. I meni je to već bilo dosta da prođe, onda čak i petak nije bilo puno kiše do naveče, bilo je puhalo, tako da smo to odradili. Onda sam bio siguran da će danas biti kiše, ali danas nije bilo kiše, tako da mogu reći da s obzirom na prognoze, odlično je bilo. Odlično. Nije bilo nekih većih problema, ozljeda, nešto, znamo šta se sve događa u sportu. A dobro, toga uvijek ima i tu je taj uvijek postotak, znači s obzirom na toliko natjecanja. Je, mislim, bilo je tu ozljeda, svaki dan je neko šepao ili nažalost čak bio u štakama, ali to je dio sporta. Jednostavno, na to ne možemo utjecati, nama je bilo da im pomognemo, im pružimo im što bolju tu zdravstvenu skrbi, što god treba, tako da je to sve odrađeno dobro, ali ono što je najbitnije, barem evo, do večera što znam, policija je rekla da nije bilo ni jedne jedine intervencije s njezine strane, tako da šta je, da li je bilo večeras nešto drugo, ne znam, ali to me jako raduje isto. Svi bi htjeli da se ovi ljudi vrate ovdje, postoji li šansa za to? Pa ovako, mislim, ja sam dosta razgovarao sa tim delegacijama i s kojima imamo potpisanu suradnju, znači za razmjene studenata i tako dalje. Neki studenti su me već i pitali da bi došli u Pulu na razmjenu, da im se jako sviđa, tako da ja mislim da ćemo već sljedeće godine jedan dio njih i vratiti u Pulu. A gledajte, to su sve akademski građani koji jednog dana, ko zna gdje će raditi, gdje će biti, i oni dojmovi koje imaš kao student, sigurno jednog dana će te motivirati da svojom obitelji dođeš ovdje i sjetiš se kako ti je bilo lijepo na ovakvom jednom natjecanju. I mi se nadamo da će dojmove iz Pule svi ovi studenti dugo pamtiti i da će ih naš grad i regija uvijek podsjećati na mnogima najljepše životno razdoblje, bezbrižno studentsko doba. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedno izdanje Indeksa. Budite s nama i sljedećeg utorka, do tada srdačan pozdrav.